Nakon što je prošli tjedan u iznošenju stajališta u Hrvatskom saboru ukazao na neefikasnost državnog tijela i to na temu nekorištenja bespovratnih sredstava europskih fondova, predsjednik kluba IDS-a, PGS-a Giovanni Sponza govorio je o još jednoj sličnoj situaciji, odnosno programu Interreg Italija-Hrvatska, prema kojem je odobreno 80 projekata i sufinanciranje od preko 200 milijuna eura. I za navedene projekte odobreno je sufinanciranje od preko 200 milijuna eura. U navedenom projektu Ministarstvo regionalnog razvoja kontrolno je tijelo prve razine, a to znači da svi hrvatski partneri u ministarstvo šalju izvještaje za utrošena sredstva po obračunskim razdobljima. Te izvještaje ministarstvo evaluira i šalje vodećim partnerima na izvještavanje prema EU, odnosno na odobravanje isplate bespovratnih sredstava utrošenih od partnera po određenim projektnim aktivnostima. Za prvo programsko razdoblje partneri su poslali svoje izvještaje, a Ministarstvo regionalnog razvoja koje iste trebalo evaluirati, to nije učinilo. Znači, opet je zbog nečinjenja državnog tijela rok probijen. Nadalje, Sponza je naveo kako je posljedica navedenog to da su hrvatski partneri dobili obavijest od vodećih partnera da će biti isključeni iz financiranja za prvo programsko razdoblje dok ministarstvo ne napravi svoj dio posla. Primorani su dizati kredite kako bi osigurali daljnju likvidnost, kao i da se zbog nečinjenja državnog tijela teret prebacuje i na proračun općina, gradova i županija.